Večeras Akademija primjenih umjetnosti prvi puta sudjeluje u manifestaciji Noć muzeja. To smo nazvali Noć Akademije. Večeras se ovdje mogu vidjeti dvije glavne izložbe. Prva izložba je Akademija kroz povijest, koja obuhvaća dokumentaciju Akademije od njezinog početka i fotodokumentaciju same zgrade koja je prije služila vojski. Druga izložba je izložba studenata, studentskih radova koji su izabrani na temelju natječaja. Obuhvatili smo sve kolege koji postoje na akademiji, sve katedre, tako da se ovdje danas mogu vidjeti radovi iz različitih medija. Inače se bavim akvarelom, tako sam na jedan način prikazala i rijeku koja je inače onako poznata po puno kiše, magle i takvog vremena. I onda se, to je jedno moje viđenje ili rijeke koja je inače tako tmuran grad, a ujedno i lijek. Koristila sam, znači kombinirala sam kolaž i akvarel. To su isječici iz riječkih novina. Ova izložba se sastoji od nekoliko različitih radova, od radova koji su nastali, rekao bih, dugi niz godina. Imamo od recentnih radova koji su nastali doslovno jučer, pa do najstarijih grada koji je iz 2008. godine. Oni su tu objedinjeni u jednu zajedničku cjelinu koja tvore nekakav ambijent, jednu instalaciju koja ovako djeluje dosta prazno i dosta, kako bih rekao, dosta čisto, dosta prazno, a to bi bila namjera zbog toga što se izložba bavi upravo takvim nekim osjećajima. Osjećajima frustracije, osjećajima samoprezira, osjećajima povrh svega zapravo osjećajem nekakve nemoći, kako u umjetničkom smislu, tako i u nekakvom individualnom ljudskom smislu, da se ostvarimo, da damo stvarima neko značenje, neku vrijednost. Znači, izložba se bavi i temom kolapsa, moralnog kolapsa društva, u kojem ništa nije vrijedno, u kojem se, dakle, dozvoljavaju užasne ljudske tragedije opetovano, znači, i zaboravljaju se istoga časa kad se i dese. Za Noć muzeja spremili smo praktički dvije izložbe. Manja samostalna izložba fotografija Ivana Hrkaša je u malom salonu pod nazivom Trojka. Radi se o fotografiji koja je nastala tijekom prošlog ljeta, plaže sa Pećina koju domaći zovu Trojka. Dakle, imamo 50 fotografija u boji, ta izložba traje do 21. veljače, a u velikoj sali u Muzeju moderne suvremene umjetnosti u nastavku, odnosno još traje izložba, samostalna izložba Momčila Goluba, koja traju do početka veljače. 2014. sam posjetio Rijeku prvi put, tu plažu, i nekako shvatio da je taj prostor zaista poseban i da se povezuje sa projektima koje sam ja prethodno istraživao i onim čime se ja generalno bavim u svom istraživačkom radu. I onda sam naravno aplicirao na rezidenciju i kada sam u 8. mjesecu došao prošle godine u Rijeku, sam u stvari u tih mjesec dana sam realizirao projekat koji se zove Plaža broj 3, koji istražuje u stvari intimne prostore gdje na neki način bude osjećanje nostalgije, neka, ajmo reći, stara dobra vremena, nekih 80-ih, gdje smo se svi kupali u nekom blagostanju, ajmo reći, na plažama, po plažama i jednostavno uživali u nekim lijepim trenucima, porodičnim, individualnim i tako dalje. Ono što je meni interesantno jeste da vidim kako ljudi koji žive u Rijeci, koji su dolazili na tu plažu, kako je vide i kako je prepoznaju u ovom projektu, a isto tako i ljudi koji nisu bili na plaži, kako će vidjeti kroz fotografije i doživjeti taj isti prostor. Ljudi koji dođu večeras ovdje kod nas mogu kupiti knjige od raznih umjetnika, mnogo kataloga od izložbi koje su do sada bile. Nudimo i plakate koji su besplatni i njih može svako uzeti jer ih ima jako puno i tako. Šalice, majice, isto tako
i torbe platnene i dosta promotivnog materijala koji je besplatan i puno čokoladica.